Uživo ćemo ponovno do Kijeva. Danima već situaciju ondje prati naša Nadina Mališbegović. Kakva je u ovim trenucima situacija u glavnom gradu Ukrajine? Jasmina, među prvima na meti su se, osim vojnih objekata, infrastrukturnih vojnih objekata, vojnih skladišta, našli aerodromi, pa je tako recimo jedna posljednja informacija objavljena da su ruske trupe zauzele aerodrom Antonov, aerodrom koji služi inače kao kargo, dakle služi za prijem robe, ali i za probne letove. Tu informaciju niko nije potvrdio, ali postoje snimci na kojima se vide ruski vojnici kako ulaze u područje aerodroma. Ono što posebno zabrinjava jeste pitanje distrikta Kijevo. Naime, postoje informacije, granična policija je objavila kako su Rusi faktički probili granicu prema distriktu Kijevu i u tom smislu postoji bojazan da će zaista obistiniti svoju prijetnju i da će se ti napadi, dakle, rasuti po teritoriji cijele države, čemu u stvari svjedočimo od jutros, jer upravo ti vojni objekti koji su gađani nalaze se u dijelovima, dakle, izvan Kijeva, oko Kijeva, dakle, svi se plaše da bi moglo uslijediti ono najgore za ovaj grad. Čule su se također i sirene koje ukazuju na to da bi mogli uslijediti zračni napad i to je ono čega se svi plaše. Kada govorimo o broju poginulih, dakle taj broj raste, imamo različite podatke, pa tako recimo kada govorimo o regionu Kijev, govorimo o 12 poginulih, odnosno, oprostite, od 6 poginulih, od 12 ranjenih, govorimo o tome da su ispaljene rakete na neke vojne objekte. Govorimo također o tome da su na području Odese bombardovani različiti ciljevi, da je više od 18 osoba poginulo. Također, kada govorimo u Harkivu, najveće borbe vode se i dalje oko Harkiva. Tamo je, kako imamo informaciju zapravo koju je prenijela ukrajinska vojska, tamo su gađani i neki objekti, dakle civilni objekti, pa je tako među poginulima i jedno dijete, među ranjenima također veći broj civila. Različite su informacije, dakle, sa ruske strane i od ukrajinske vojske, pa čini mi se da vlada jedan opći haos, pa čak i da ukrajinske službe nemaju sve podatke na jednome mjestu, pa neke se apsolutno ne podudaraju, a radi se o tome da je Ukrajina toliko velika da podaci zapravo sporo pristižu i da na neki način je teško sve to spojiti u jedno. S jedne strane imamo ukrajinsku vojsku koja kaže kako je na području Donjecka faktički izvršila zapravo, kako je uspjela odvratiti rusku agresiju. S druge strane imamo informaciju da, na primjer, 16 tenkova pokušava ući u to područje, a da su tri zapravo uništena. Također, kada govorimo o tim podacima, ukrajinska vojska je također saopćila kako je 50 ruskih vojnika poginulo. Napominjem stalno, različite su informacije, ne znam koliko možemo uopće vjerovati svim tim izvorima, ali ono što je sasvim sigurno jeste da je situacija vrlo teška i da se žrtve sada već broje desetinama. Kada govorimo o ciljevima ruske vojske, to je uglavnom vojna infrastruktura, kako sam rekla, ali bili su i aerodromi, pa je tako recimo zračni prostor iznad Kijeva, odnosno iznad Ukrajine, potpuno zatvoren, a dakle, čelnici najvećeg aerodroma u Kijevu rekli su kako u stvari su one eksplozije koje smo jutros mogli čuti zapravo bile eksplozije koje su uslijedile nakon odvraćanja ruskih dronova od strane ukrajinske vojske. Situacija nije ni malo prijatna. Država poziva građane da ne dižu paniku, da se smire, da ostane u svojim domovima. Mi smo zapravo svjedočili tome kako su ljudi pohrlili na ulice, odnosno kako su pohrlili da bježe iz grada. Pa je tako recimo 30 na jednoj velikoj dužini, dakle, ljudi su pokušavali da pobjegnu. S druge strane, zatvoreni su faktički svi prilazi u Kijev i iz Kijeva. Mislim da je teško i izaći sada iz ovog grada. S druge strane, isto tako,
podzemna željeznica primila je veliki broj ljudi jer je to svojevrsno sklonište za ljude i mnogi misle kako je to zapravo način da se sakriju ukoliko bi uslijedili zračni napadi sa ruske strane. Istovremeno bankomati i banke su bile preplavljene ljudima koji su željeli podići svoj novac. Dakle, vlada jedan opći haos, jedno stanje histerije jer naime treba napomenuti da Ukrajinci nisu očekivali da će se ovaj napad dogoditi bez obzira na to što su mnogi ukazivali da bi se to moglo desiti. Istovremeno, Dimitro Kuleba je rekao kako je ovaj napad nije samo invazija na istok Ukrajine, kako je to invazija na cijelu državu, ali kako Ukrajina stoji na dvije noge i kako će se odbraniti. A u vezi s tim, ukrajinski ministar odbrane Oleksij Reznikov pozvao je sve Ukrajince koji žele da brane zemlju, da se prijave. Država će im, kako je rekao, dati oružje, a njihovo je samo da stanu uz ukrajinski narod i da se bore. Također je važno reći da je Ukrajina prekinula diplomatske odnose sa Rusijom, da je pozvala sve druge zemlje koje prijateljske zemlje da učine istovremeno kada govorimo o evakuaciji. Dakle, diljem Kijeva traje evakuacija, pa recimo imam informaciju da su ljudi koji su bili u hotelu u kojem smo mi bili ranije smješteni, iz kojeg smo upravo zbog tih informacija da bi se mogao desiti napad i napustili taj hotel, ljudi su počeli da se evakuišu, dio njih još uvijek je u sklonu, odnosno u podzemnoj garaži hotela, ali sada i oni pokušavaju da napuste hotel, da nađu sigurnije mjesto. Međutim, ne znam koliko je sigurno sada biti bilo gdje, jer apsolutno niko ne zna šta je sljedeći potez. Ukrajinske vlasti kažu kako stvari imaju pod kontrolom, međutim, mi vidimo da se sporadične eksplozije i ovo što se dešava na terenu nimalo ne ulijeva nadu da će ovo biti jedna mirna noć. Dalji razvoj situacije svakako je vrlo neizvjesan. Bila je to naša Nadila Mališ-Begović sa opustjelih ulica Kijeva koja nastavlja naravno pratiti situaciju.